Danas ćemo se baviti autonomističkim pokretima u Vojvodini između dva svetska rata. Obzirom na činjenicu da ovaj deo istorije nije previše eksploatisan u posleratnom i sadašnjem periodu, koristit ću se i nekim svojim beleškama koje su nastale kao deo jednog obimnog istraživanja koje sam sprovodio na ovu temu 2013. i 2014. godine, a i diplomski rad mi je bio na sličnu temu, tako da mogu da kažem da sam ušao u hronologiju ovih događaja i pokušat ću to na što uverljiviji način da predstavim. Naime, nakon formiranja prve jugoslovenske države, već tokom samog pokušaja formiranja došlo je do određenih diskrepancija između aktera koji su o tome odlučivali, na prvom mestu između jedne političke platforme koja se zvala Kraljevina Slovenaca, Hrvata i Srba, koju je, kako da kažem, institucionalizovala, priznala i podržala Kraljevina Srbija kako bi imala partnera da izvrši neku vrstu ujedinjenja i do neke vrste već tada polakog političkog prepucavanja između Beograda i Zagreba, gde su Srbi iz Hrvatske i Srbi iz Vojvodine bili nekako, kako da kažem, možda oštećeniji celom tom situacijom. Naime, Hrvatska je smatrala da treba da unese svoju prethodnu državnost, ili ona u Ugarskoj postojala kao krunovina, dok je Kraljevina Srbija težila ka tome, odnosno da kažem njen monarh, da Jugoslavija bude, odnosno Kraljevina SHS, da bude jedna centralizovana unitarna država i različite tu koncepcije, što bi komunisti rekli, između buržoazija iz Zagreba i Beograda su postojale. Na kraju je došlo do tog ujedinjenja. Što se tiče same Vojvodine, Srem kao deo Hrvatske nije bio sporan, međutim, Banat, Bačka i Baranja su bili veoma sporni. Bilo je neophodno doneti odluku o njihovom ocepljenju od Mađarske, na čemu su insistirale pre svega demokrate, odnosno grupa oko Milutina Jakšića, Tihomira Ostojića, Vase Stajića, ali i značajan deo radikala, i na kraju je usaglašeno da se donese odluka o ocepljenju od Mađarske i odluka, da je parafraziram, o priključenju Kraljevini Srbiji, koja će garantovati demokratske tekovine, prava svih etničkih zajednica i još čitav niz tih nekih uslova koji su navedeni u celoj toj odluci. Također, u okviru odluke je formirana i Narodna uprava i Narodni savet. Narodni savet kao skupštinski neki organ, a Narodna uprava kao nekakva vlada ovog entiteta, koja bi trebala u stvari da se pobrine da se to ocepljenje od Mađarske sprovede dosledno. U tom periodu pričamo isključivo o vojvođanskim Srbima, donekle o Bunjevcima i ostalim slovenskim narodima, obzirom na to da su po odlukama Woodrow Wilsona nekadašnji ti narodi koji su predstavljali okosnicu Austro-Ugarske, Mađari i Nemci, nisu imali pravo glasa izjašnjavanja po tom pitanju. U ovom periodu Narodnu upravu je uskoro nakon ujedinjenja 1. decembra 1918. režim, odnosno vlast kraljevska iz Beograda, tražila da se ona ukine, da joj se ne dozvoli mobilizacija policajaca i slične okolnosti, strahujući da to može doprinese do stvaranja nekakve vojvođanske pokrajinske svesti koja nije odgovarala težnjama stvaranja unitarne države, monarhije koja bi bila potpuno, znači, integralnog karaktera. U ovom periodu inicijativu da Vojvodina dobije određenu autonomnost vodit će pre svega, odnosno da kažem isključivo, vojvođanski Srbi, i to upravo oni koji su bili najdoslednije opozicija pre toga mađarskom političkom sistemu na ovim područjima, a ponešeni borbom da se Vojvodina ne zapostavlja i da se ostvare demokratska prava po najvećim tada svetskim standardima. U prilikom stvaranja jugoslovenske države, Srbi u Vojvodini su činili nešto manje od 34%, što nije bio neki preveliki broj. Mislim da ukupno, kad se dodaju ostali Sloveni, da se tu negde oko 50% moglo sastaviti, dok su, i Srbi su bili pojedinačno najbrojniji narod, dok su ogromnu masu naravno činili i Mađari i Nemci, i postao je određeni strah od antijugoslovenske delatnosti manjinskih naroda, odnosno naroda koji su do pre nekoliko meseci u stvari bili dominantni državni narodi, a sad su postale manjine, i od njihovog irredentističkog delovanja, što je u suštini i bilo tako, jer manje više do Drugog svetskog rata, sem u nekom periodu Stojadinovića, Cvetkovića, većina predstavnika manjinskih, političkih predstavnika manjinskih naroda su bili ili uz režim, ili su isključivo bili navezani na svoje matične države. U prvih nekoliko godina, nakon, da kažem, nacionalnog oslobođenja, namerno potenciram taj način nacionalno, zato što su Srbi kao narod tada bili doživeli slobodu svojih nacionalnih i političkih prava, dolazi do potpunog privrednog i svakog drugog kraha u Vojvodini. Došlo je do sloma vojvođanske poljoprivrede, koja je ranije bila navezana na jedno ogromno tržište, međutim koja je međuvremenu izgubila potpuno konkurentnost. Vojvodina nije korištena da ona nastavi u svojim ustaljenim tokom, da bi se podigao opšti privredni nivo u tadašnjoj jugoslovenskoj državi, već je jednostavno počeo jedan eksploatatorski odnos prema njoj da se primenjuje, navodno zbog toga što su tu živeli narodi koji su bili neprijateljski orijentisani prema samoj, kako se zove, jugoslovenskoj državi. Svaki kvadratni kilometar Vojvodine bio je 4 puta, a svaki stanovnik je više od 2 puta poreski opterećen nego stanovnici u Srbiji, u Bosni i u Crnoj Gori, a značajno su bili oporezovaniji, ne toliko u toj proporciji, u odnosu na stanovnike u Hrvatskoj i u Sloveniji. Zanimljivo je da je često taj odnos pravdan neophodnosti da se stvore sredstva kako bi se obnovila ratom razorena Srbija u Prvom svetskom ratu. Međutim, ta sredstva nisu za to iskorišćena, već više za razvoj određenih političkih, trgovačkih, privrednih magnata koji su u to vreme se nalazili u Beogradu i bili nakačeni na lično režim kralja Aleksandra, dok u suštini srbijanski seljak koji je podneo najveće žrtve u tom Prvom svetskom ratu i dalje živeo i u siromaštvu i pod značajnom represijom i od toga nije imao nikakvu naročitu korist. To možemo reći da je bila samo jedna politička dogma, nemojte se buniti, pomažete braći, dok u praksi te pomoći suštinski nije ni bilo, ili je Srbija nastavila da tavori i da se ne razvija tom nekom brzinom kojom bi se i razvila da su ova sredstva namenski korišćena. Znači, došlo je do stvari do punjenja budžeta na jedan potpuno neetičan način na štetu Vojvodine i njenih stanovnika. Naprimer, jedino u Vojvodini se od svih jugoslovenskih pokrajina u to doba plaćao i poseban ratni porez, koji je takođe imao, kako se zove, isto obrazloženje. Jednostavno došlo je do jedne izuzetno nepovoljne situacije, pogotovo u Vojvodini koja je pre toga u prethodnoj državi bila dosta pravno i ekonomski uređena. Naravno, ona nije bila ekstremno razvijena, jer i u prethodnim periodima suština je bila da Vojvodina bude jedan poljoprivredni depo da se tu u stvari nabavljaju sirovine, ne toliko da se razvije sama industrijska proizvodnja, jer bi bukvalno taj region koji je u suštini i u Ugarskoj bio pomalo sporan ili bio populisan Srbima, nesrazmerno u kratkom roku finansijski narastao. Još 1919. godine, znači u periodu dok još nije potpisan sporazum o razgraničenju, naravno da napomenem jednu stvar, sve te odluke narodnih skupština i svega ostalog su imale više jedan deklarativan i propagandni karakter, one nisu imale neki u suštini pravno obavezujući karakter, tek okončanjem versajskih, odnosno parijskih mirovnih pregovora, došlo je do konačnog razgraničenja i formiranja Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Sa Mađarskom je do konačnog razgraničenja došlo juna 1920. a sa Rumunijom 10. septembra 1920. godine. Što se tiče te Velike narodne skupštine, ono što sam zaboravio da kažem da Vlada i Skupština Kraljevine Srbije nikad nisu usvojili tu odluku Bačke, Banata i Baranje o ujedinjenju, već jednostavno ona poslužila kao neko strašilo da se uz pomoć Vojvođana i Pribićevića Hrvati pritisnu da ubrzaju odluku o priključenju i Hrvati su, što je najzanimljivije, još dan ranije prelomili u suštini da se Hrvatska prisajedini sa Kraljevinom Srbijom u jednu zajedničku državu. Još 1919. kao što sam rekao, pre konačnog razgraničenja, dolazi do prve političke pobune i to, ono što je najzanimljivije, upravo među vojvođanskim radikalima, među sledbenicima Jaše Tomića, tako da zastava, njihovo političko glasilo, objavljuje tekst pod nazivom "Plači Vojvodino", gde žestoko napada vladu nove države zbog bukvalno, kako oni navode, pljačke koje se dešava na području Vojvodine. Kikinski glasnik, da ga ne pobrkamo sa Kikinskim glasom, koji je bio još od 1908. glasilo kikinskih demokrata, odnosno demokratske grupe, glasnik je bio radikalski isto list koji izlazi u Kikindi. Kikinda je, da podsjetim, pre Prvog svjetskog rata bila opština sa najvećim brojem Srba birača, zato su tu uvek na kraju birani i Poli Desanđić i mnogi poslanici, kad se pretpostavljalo da nemaju Srbi nigde nikakve šanse, u Kikindi su prolazili. Kikinski glasnik objavljuje tekst u kom stavlja do znanja, odnosno u tom podnoslovu razjašnjava, da citiram, izgleda da onima tamo u Beogradu naša Vojvodina baš slabo prirasla za srce. Pored radikalskog srpskog glasnika vratit ćemo se i na srpski glas koji sam već pominjao, koji još 1919. nakon objavljanja smatra da Vojvodina treba da bude posebna pokrajina bez odlika državnosti, koje bi se nalazilo u Jugoslaviji gde bi bilo, odnosno Kraljevini SHS gde bi bilo više različitih pokrajina i da smatra da jednostavno od beogradske političke elite Vojvodina ne može ništa da očekuje i da treba jednostavno različiti politički faktori na nivou Vojvodine da se okupe kako bi zaštitili svoja ekonomska i kulturna prava u tom momentu i da dođe do nekakvog distanciranja od, kako se zove, beogradskih političkih krugova. Naime, i tada je već postojala priča jednog od demokratskih predstavnika iz Pančeva koji je rekao, mi Srbi iz Vojvodine smo politički mnogo bliži Beogradu, ali smo po kulturi mnogo bliži Zagrebu. Naravno, sad kad pričamo o te Beograd-Zagreb relacije, mi pričamo o 1919. godini, kad nije postojao genocid u NDH, kad nije postojao raspad Jugoslavije, nije postojao nacizam, nisu postojali razni veliki zločini koji su izvršeni nad srpskim narodom i zbog toga treba uvek imati na umu da ne možemo kroz današnju prizmu najbolje možda poimati tadašnji problem, jer smo opterećeni nekim naknadnim iskustvom. Uprkos nezadovoljstvu koje je postojalo, postojalo je veliko oduševljenje. Naime, Srbi u Vojvodini su bili, kako to jedan autor kaže, bukvalno opijeni time što su se ocepili od Ugarske, što su živeli nacionalnu slobodu i bili su oduševljeni što su napokon u političkom smislu ravnopravni, imaju pravo na upotrebu svog jezika neograničenu. I upravo će politika na nivou Vojvodine funkcionisati upravo u tim razmerima između očaranja i razočaranja u nekim stvarima. Naime, nijedna ikada vojvođanska organizacija, kad kažem vojvođanska, srpsko-vojvođanska organizacija, nije bila za desoluciju, za raspad Jugoslavije, za odcepljenje iz jugoslovenske države, za napuštanje te države, već upravo za reformu te države u kojoj bi pokrajine mogle da imaju mnogo veći značaj. Tu će pojaviti nekoliko različitih koncepcija među dominantnim akterima, a o tome ću malo kasnije. Uprkos svemu što sam naveo, političke stranke iz Vojvodine su se spojile u te neke, kao kažem, državne političke stranke, tako da su radikali se spojili sa Pašićevim radikalima, demokrate su pristupile toj velikoj demokratskoj stranci ili jugoslovenskoj demokratskoj stranci koja će funkcionisati u međuratnom periodu. Kasnije će doći i do nekog kraha između samih demokrata. Napraviti se i samostalna demokratska stranka nakon 1924. godine. Prilikom rasprava o budućem ustavu Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca došlo je do različitih teritorijalnih koncepcija. Naravno, hrvatska politika je suštinski, bar ovaj dominantni deo, iako je među Hrvatima bilo jako mnogo i jugoslovenskih unitarista i različitih drugih, kako da kažem, koncepcija. Dominantna, znači, Hrvatska seljačka stranka je smatrala da treba da se obezbedi što veća autonomija Hrvatske, pa čak pojedini političari smatrali da treba da dođe do odcepljenja Hrvatske od jugoslovenske države. Stojan Protić, radikalski prvak iz Beograda, on se zalaže za decentralizovanu državu i za razvijenje pokrajina, međutim on pravi neku mapu nekakvih novih pokrajina. Tako da bi Vojvodina bila podeljena na dve pokrajine, pre svega jedna bi bila Banat, druga bi bila Bačka sa Sremom, što nije odgovaralo nikome sem Stojanu Protiću i određenim ekstremnijim hrvatskim krugovima koji su smatrali suštinski da u nekom potencijalu Bačka, cela Bačka, sem možda Šajkaške i Srem treba da budu inkorporirani u tu neku hrvatsku jedinicu unutar Jugoslavije. To je predstavnici vojvođanske te neke autonomne ideje su bili ekstremno protivni takvoj podeli i cepanju Vojvodine na različite jedinice. Stjepan Radić, kao što sam rekao, je predlagao federativno uređenje države. On je prepoznavao Vojvodinu u tom svom prvom predlogu kao posebnu jedinicu. Međutim, bila je sporna teritorija te Vojvodine koju je on priznavao, a uskoro, kako se zove, godinu dana kasnije dolazi do revizije tog njegovog stava, koji će više puta varirati. I on kaže da je nerazumno i nelogično da se taj neki prostor naziva Vojvodinom, obzirom, pošto je Vojvodina uvijek bila srpska ideja još za vreme Ugarske, da su Srbi u Vojvodini neznatna manjina u odnosu na Hrvate, što je notorna greška, i smatra da bi trebalo značajne delove Vojvodine pripojiti toj nekoj hrvatskoj federalnoj jedinici. Međutim, na samoj ustavotvornoj skupštini je 28. juna na Vidovdan 1921. godine usvojena je koncepcija ključnog radikalskog igrača Nikole Pašića, gde je napravljen Vidovdanski ustav koji je ukinuo mogućnost postojanja bilo kakvih pokrajina, bilo kakvih federalnih jedinica i sveo je jugoslovensku državu na oblasti, okruge i srezove, znači čisto na neke upravne organe. Ono što se još desilo ustavom, ovim ustavom je značajno ograničena sloboda štampe i zakonima koji su doneti posle njega. Tako da se desila situacija da je za vreme postojanja Austro-Ugarske postojala mnogo veća liberalizacija medijskog prostora, bukvalno u tim nekim godinama do, ajde da kažem, 1912. do početka Balkanskih ratova i pripreme za Prvi svetski rat, Ugarska imala jedan od najliberalnijih zakona o štampi koji su postojali u Evropi i prilično su slobodno primenjivani, da bi sad došlo do jednog tesnaca koji je doprineo što zvaničnoj cenzuri, što nekoj vrsti autocenzure, tako da mimo nekog tog državnog okvira jako je teško bilo iznositi kritike i svoje mišljenje. Ono što je zanimljivo da se sam ustav na teritoriji Vojvodine nije poštovao, pošto doneta je odluka da gradovi i županije na području Vojvodine budu pod direktnom vlašću ministra policije iz Beograda, a opštinama su dodeljivani državni komesari sve do 1927. godine. Zanimljivo je da će i nakon podele Jugoslavije na banovine doći do činjenice da samo prvi ban, Daka Popović, od 1929. i tek mislim da je bio šesti dan ban Rajić biti u stvari sa područja Vojvodine, dok su ostali bili manje više banovi Dunavske banovine iz Čačka, Ivanjice, Šarana i još nekoliko mesta, isključivo u centralnoj, odnosno mogu slobodno da kažem i zapadnoj Srbiji. Stevan Rajić je bio i Sivca, međutim on je nakon ove, kako se zove, Cvetković-Maček pogodbe odustao od svoje pozicije. Nakon toga će biti trojica banova, jedan iz, kako se zove, Banata, Milorad Vlaškalin, koji će biti ban svega 10 dana nakon početka, u stvari, rata, pre toga dvojica Sremaca. Samom tom podelom na okruge, Vojvodina je potpuno razbijena, pa se dešavalo recimo da su Sremski Karlovci i Zrenjanin bili isti okrug, a da Novi Sad nije pripadao tom okrugu. Znači, došlo je malo do pretumbacije administracije. Ono što je takođe bio problem, što školovana i kvalifikovana radna snaga u administraciji iz Vojvodine je u suštini eliminisana i zamenjivana je pre svega slabije kvalifikovanim kadrom, pretežno iz centralne Srbije, što ne bi bio u suštini toliki problem da su tu bila neka ta ključna imena ljudi koji su u toku svog Prvog svetskog rata podneli podvige, međutim manje više se radilo o određenoj profiterskoj klasi koja nije ni učestvovala u ratu, već je bavila trgovinom i špekulacijama i na taj način stekla i određeni ratni profit, što sa stanovišta Srbije koja je doživjela jednu, kako kažem, istorijsku golgotu biblijskih razmera je bilo prilično neetično u tom momentu. Već u septembru 1921. godine ponovo se radikali bune, tako da u Bečkereku organizuju jednu svoju skupštinu, gde su bili svi radikali s područja Vojvodine, uključujući naravno i Srem, gde usvajaju Malogospojnsku rezoluciju. Malogospojnskom rezolucijom oni zahtevaju obnavljanje centralnog odbora radikalne stranke za Vojvodinu. Naime, šta ih je podstaklo na ovakvu situaciju? Prilikom izbora za Vidovdansku skupštinu desio se jedan fenomen da je radikalna stranka sa centralom u Beogradu dodelila kandidate koji će biti kandidati radikalne stranke u Vojvodini. Među njima je značajan broj ljudi koji nikad u životu svom nisu bili u Vojvodini, ali jednostavno nisu imali mogućnost da se kandiduju u centralnoj Srbiji ili tamo bilo kvalitetnih kandidata, pa su ovi dodeljeni jednostavno da budu izglasani ovde, računajući se na podršku velikog naroda radikalima. Radikali su se, znači, vojvođanski pobunili žestoko protiv toga, međutim, glavni odbor stranke je se indignacijom odbacio pomenutu deklaraciju, a Pašićev lični sekretar je prilikom posete radikalskih odbora u Sremu rekao, da citiram, da su mu mnogo gori i odvratniji vojvođanski radikali nego cela hrvatska opozicija. Znači, postojala ta određeno neslaganje u pogledu centralizma i donošenja odluka. Na tragu ovoga i vojvođanski demokrate su već 1923. godine nezadovoljne političkim odnosom svoje stranke prema Vojvodini zatražile ponovno formiranje pokrajinskog odbora, odnosno to je nekako, kako da kažem, de facto obnova Srpske demokratske stranke koja je do spajanja u Jugoslovensku demokratsku stranku postojala na području Vojvodine. Zanimljiv podstrek celoj priči da će i podela demokratske stranke na samostalne demokrate, gde samostalne demokrate pre svega od jačeg uticaja u Hrvatskoj i zapadnoj Bosni, okupljenoj oko Pribićevića, de facto predstavljaju neki kontinuitet u odnosu na srpsku samostalnu stranku koja je delovala na području Hrvatske. Značajan deo vojvođanskih demokrata u stvari pristupa samostalcima. Ono što je zanimljivo je da je najveći broj ljudi koji su bili nezadovoljni državnim uređenjem i odnosom jugoslovenske vlade prema Vojvodini su ušli u samostalnu demokratsku stranku. Samostalna demokratska stranka naredne 3 godine se formalno i dalje zalagala za jednu unitarnu centralističku jugoslovensku državu. Međutim, od 1927. pravljenjem Hrvatsko-srpske koalicije samostalci takođe podržavaju jedan federalni status jugoslovenske države. Već 1925. Vojvodina je obuhvaćena političkim procesom koji je bio izuzetno snažan, međutim ostao je jalov, odnosno bez rezultata. To je bio pokušaj koji je pre svega inicirao Žarko Jakšić, jedan od prvaka kikinskih demokrata, čovjek koji je u Narodnoj upravi Joce Laloševića zauzimao značajnu ulogu, čovjek koji je bio poverenik ministra policije Pribićevića za Vojvodinu u samom periodu ocepljenja Vojvodine od Ugarske, inače značajan pravnik i advokat. On je predložio upravo tu da se od svih odbora različitih političkih stranaka koje su nezadovoljne kako njihove stranke tretiraju njihove odbore u Vojvodini, napravi jedna jedinstvena politička stranka koja bi se zvala samoupravna stranka i koja bi se zalagala za samoupravu različitih jugoslovenskih pokrajina, odnosno isključivo Vojvodine, ali bila sklona da sarađuje i sa svima ostalima koji su se zalagali za decentralizaciju, regionalizaciju. Samostalne demokrate prave savez sa Hrvatskom seljačkom strankom na 1927. I oni traže promenu političkog sistema u duhu demokratije, parlamentarizma i ravnopravnosti. Samostalne demokrate u Vojvodini podržavaju politiku ove koalicije, dok demokrate i radikali su izrazito protivni saradnji sa Hrvatskom seljačkom strankom. Samostalna demokratska stranka počinje da propagira autonomiju Vojvodine kao posebne federalne jedinice. Možemo reći da Samostalna demokratska stranka i Hrvatska seljačka stranka ovom koalicijom nisu dovele do ispunjenja programa ni jednih ni drugih. Odnosno, samostalne demokrate su bile brana hrvatskoj ideji ka nekakvom independenizmu, nezavisnosti, dok, kako se zove, Hrvatska seljačka stranka je opet pokušavala da učvrsti tu ideju federalizma, pošto u ovoj koaliciji ideja o većoj nezavisnosti nije bila moguća. Posebno je, znači, vojvođanskoj opoziciji odgovarala ova koalicija, odnosno jednom delu, iz razloga što je prvi put valorizovana Vojvodina kao neki poseban politički prostor nakon dužeg vremenskog perioda. Skupštinski atentat 1928. Šestojanuarska diktatura 1929. Oktroisani ustav 1931. U stvari su anihilirali dotadašnji politički život na području Jugoslavije. Jugoslavija je dodatno centralizovana. Zabranjeno je bilo kakvo političko organizovanje po nacionalnoj, odnosno plemenskoj osnovi, a upravo zbog pitanja Vojvodine zabranjeno je bilo kakvo političko udruživanje i po regionalnoj osnovi. Znači, sve stranke političke su mogle da budu isključivo panjugoslovenskog karaktera. Znači, nijedna nije smela da bude određenog nacionalnog opredeljenja. dolazi do velike cenzure, velikih pritisaka, a ta diktatura će tek početi slabi 1935. godine, nakon što je 1934. u jednom terorističkom aktu iridentističkih fašističkih organizacija u Francuskoj ubijen kralj Aleksandar. Još početkom 1932. došlo je do sastanaka samostalne demokrata i Hrvatske seljačke stranke, gde su usvojene takozvane zagrebačke punktacije, odnosno tačke po kojima bi trebalo da se deluje. Oni smatraju da treba da se stavi tačka na takozvanu srbijansku hegemoniju. Ja sam skloniji da se složim sa Dragoljubom Jovanovićem, predstavnikom tadašnje zemljoradničke stranke, koji je rekao da nikad nije postojala srbijanska hegemonija, već hegemonija beogradske klike, odnosno beogradskog režima, jer taj režim je podjednak u suštini tretirao i same Srbijance, odnosno srpski narod unutar predratne Srbije, kao i sve ostale, jer od te ekonomske i političke hegemonije sam čovek na području predratne Srbije nije imao nikakav poseban benefit, imala je ta jedna klasa koja je doživljavala svoju ekspanziju na području pre svega Beograda. Mislim, nisu to Beograđani, već jednostavno, kako zna se da u Srbiji svako ko se dočepa nekog većeg kapitala ili vlasti pokuša u stvari da se veže na politički Beograd, da se konkretnije izrazim. Predstavnici HSS-a, kad su analizirali ideju Vojvodine kao samostalne jedinice oko Jugoslavije, izuzetno su bili rezervisani prema toj ideji, smatrajući da isticanjem ideje Vojvodine kao dominantno srpske autonomne jedinice ili federalne jedinice Jugoslavije, dolazi do nekog omalovažavanja, odnosno relativizacije hiljadugodišnje ideje o hrvatskoj državnosti, smatrajući da je to u stvari jedna konkurentna ideja koja ne čini dobro Hrvatskoj. Često su mislili da najbolje da dođe, kao što je došlo do Austro-Ugarske nagodbe, da dođe do srpsko-hrvatske nagodbe, da se na taj način hrvatsko pitanje Jugoslavije reši. Posebno Hrvatska seljačka stranka postala rezervisana prema ideji autonomije Vojvodine, pošto se javila grupa nekadašnjih samostalnih demokrata i drugih političkih aktera srpske nacionalnosti u zapadnoj Bosni, koji su tražili da se za Bosansku krajinu i delove zapadne Bosne po ugledu na Vojvodinu ostvari isto jedna autonomija koja bi bila dominantno srpska, koja ne bi bila ni pod Zagrebom, ni pod Beogradom, već imala apsolutno svoje samostalna i autonomna prava. I smatramo da je to upravo taj neki vojvođanski virus koji je počeo da se širi, da sad i bez obzira na plemensko nacionalno pitanje, ljudi traže decentralizaciju i traže da raspolažu sopstvenim sredstvima kako oni misle da je to ispravno i poželjno. Situaciju u Vojvodinu može najbolje da u tom jednom momentu opiše i jedan oglas koji je objavljen 1930. godine za prijem novih policajaca. I uslov za rad policajaca u Vojvodini je bio isključivo da su oni rođeni i nastanjeni na području predratne Kraljevine Srbije, što je dovelo do dodatnog osjećaja poniženja kod srpskog faktora u Vojvodini. Jovan Lošević, predsednik Narodne uprave, radikalski prvak, pre Prvog svjetskog rata jedan od značajnijih takozvanih somborskih demokrata. On je napravio upravo, radikalima je falio jedan značajan kadar da bi mogli u stvari da organizuju Narodnu upravu posle Velike skupštine ujedinjenja i dogovorili se s njime da on pređe u radikale, da bi bio u stvari predsednik tog izvršnog organa nekakve, uslovno rečeno, pokrajinske vlade. Lošević, koji je bio veoma, kako kažem, priznat i istaknut političar, obratio se ličnim pismom kralju Aleksandru, smatrajući da diskriminacija Srba u Vojvodini je protivna ideji jednakosti svih Jugoslovena, koja je zvanično proklamovano, obzirom da su i Srbi u Vojvodini bili Jugosloveni, ako ćemo pošteno da gledamo. U periodu takozvane monarhijske diktature došlo je do značajnog desolucije radikalne stranke u Vojvodini. Novi Sad se potpuno podelio i raspao. Dominantni odbori su ostali u Somboru i u Zrenjaninu. Somborski i bečkerečki radikali su počeli da se organizuju oko Jovana Laloševića. Krajem 1931. godine Lalošević je pokušao da napravi jedan iskorak iz stanja opšte političke pasivnosti i da stavi pitanje Vojvodine u prvi plan. Počeo je da obavlja razgovore i sa svim značajnijim radikalima u Vojvodini, ali i sa predstavnicima demokrata, samostalnih demokrata, zemljoradničke stranke i mnogih drugih. Čak je pokušao da komunicira i sa mađarskim i nemačkim političkim predstavnicima, pošto su oni u međuvremenu obnovili svoje glasačko pravo koje nisu imali posle Prvog svetskog rata. Ono što je zanimljivo, predstavnici Mađara i Nemaca se nisu izjašnjavali u korist Vojvodine ni u jednom momentu, verovatno još uvek smatrajući da će doći do nekakve revizije Versajskog ugovora i da će moći da nastave svoje funkcionisanje u okviru nekakve obnovljene Ugarske ili čega već, a i kad su obnovili svoje delovanje, kasnije biće vezani pre svega za režim, a ne za opoziciona stremljenja. Bilo je mlađih političara nemačkih i mađarskih koji su stupali u različite, kasnije ću pričati o tome, narodno-frontovske organizacije u Vojvodini, kako oni koji su zaista bili dosledni toj nekoj ideji da pokušaju da podrže vojvođanske Srbe u svojoj nameri, mada i onih poput recimo Ivana Palmera, predstavnika Sombora, koji je bio, kako da kažem, Mađar pod izrazitim hrvatskim uticajem, koji će kasnije biti u toku rata uhapšen i streljan u ustaškoj uniformi negde u Slavoniji sa prilično visokim činom. Bilo je nekoliko pokušaja njegove rehabilitacije, pre svega oslanjajući na njegovo predratno delovanje, ali očigledno da je poslalo nekoliko grupa koji su smatrali da će svoju srbofobiju moći najbolji način da aktuališu tako što će podržati ideju o autonomiji Vojvodine da bi kasnije izveli nekakvu desoluciju te iste Vojvodine, ali te grupe su zaista bile marginalne u tom momentu. Lalošević nastavlja svoju akciju i vojvođanski radikali se jula 1932. okupljaju u Laloševićevom stanju. Pominjem da je to onaj period pre 1935. gde je bilo zabranjeno okupljanje na javnim mestima i političko delovanje. Oni u tom predlažu svoju političku platformu koja će se zvati Somborska rezolucija. Konferenciji u ime glavnog odbora radikalne stranke prisustuju Miloš Trifunović i Milan Stojadinović, što govori o toj nekoj ozbiljnosti kako je i centrala radikalne stranke gledala na dešavanja u Vojvodini. Međutim, Trifunoviću i Stojadinoviću je u suštini laknulo i oni nisu imali, nikad su shvatili da u stvari vojvođanski radikali negiraju bilo kakvu mogućnost odcepljenja od jugoslovenske države, da se oni čak protive i tom vraćanju 1918. i nekakvu federalizaciju, već smatraju da Jugoslavija mora da bude podeljena na pokrajine, odnosno oni tu upravo prizmi vide Vojvodinu, pa tek onda naravno i sve ostale, koje bi funkcionisale po principu devolucije. Nešto poput Škotske ili Velsa u Britaniji, znači funkcionisali se tako što će im država kazati ovo vam je vaša teritorija i ovo su vam određene nadležnosti. Znači prenošenjem nadležnosti sa centralne države na pokrajinu. Naravno, samostalne demokrate već tada uveliko formiraju svoju ideju o Vojvodini kao federalnoj jedinici. Oni se, za razliku od radikala, zalažu za to da ne može centralna država da prenosi svoja prava na Vojvodinu i druge pokrajine, nego pokrajine imaju sva prava, pa onda u dogovoru prenose na centralnu državu i to je ta suštinska razlika. Međutim, to neće sprečiti njihovu najbližu saradnju u narednom periodu. Moto ove rezolucije je bio Vojvodina Vojvođanima. Smatrali su da mora da prestane sa diskriminacijom sinova Vojvodine i tražili su takođe da ne samo da Vojvođani učestvuju u administrativnim i političkim, policijskim i svim drugim državnim organima na području Vojvodine, nego da se Srbima iz Vojvodine dozvoli da oni proporcionalno svom učešću, porezima koje plaćaju svemu ostalom, učestvuju i u centralnim organima jugoslovenske države, znači da ne budu tamo zanemareni. Da podsjetim, do 1935. Vojvodina imala 3 ministra, koji su manje više Vojvođani, koji su, poreklom Vojvođani, živjeli u Beogradu, i jednog bana, tog prvog bana, Daku Popovića, znači od, u suštini, oslobođenja do ovoga polakog slabljenja diktature. To je bio neki presek stanja kojim srpski radikali u Vojvodini ni na koji način nisu mogli da budu zadovoljni. Takođe, oni prave jedan veliki iskorak. Oni ovom deklaracijom traže da se dozvoli potpuna ravnopravnost svih nacionalnih manjina, odnosno svih naroda u Vojvodini. Kažem nacionalnih manjina, ne mislim na Hrvate i slično, već mislim na nejugoslovenske narode. Na prvo mesto to se odnosilo na Mađare i Nemce, ali takođe u određenoj meri i na Rumune, jer jedno vreme i njihov status nije bio do kraja definisan u tom nekom političkom smislu. Tako da je to, možemo reći, jedan civilizacijski iskorak. Znajući da manjine i dalje nisu za Vojvodinu, oni traže da se dozvoli potpuna ravnopravnost tim manjinama i obnavljanje nekog normalnog dobrosusedskog odnosa i funkcionisanja privrede i politike. Vojvođanski opozicijni radikali iniciraju nastavak šire političke saradnje kako bi došlo do pravljenja jedne autentične vojvođanske platforme. Naime, dolazi do stvaranja novosadske rezolucije, koja je potpuno nezavisna i od zagrebačke punktacije i od svega ostalog. Dolazi do sastanka između samostalnih demokrata, dela zemljoradničke stranke i mnogih drugih, koji donose taj neki, dok su Somborske deklaracije bila radikalski iskorak, sad se okupljaju svi različiti politički faktori koji se zalažu za autonomiju Vojvodine u jugoslovenskoj državi, da iznesu nekakve svoje zahteve. Jednostavno, došlo je i do malih diskrepanci koje će na kraju biti ispeglane. Naime, kako su saznali da vojvođanski radikali planiraju da na sastanak taj novosadske rezolucije pozovu i samostalne demokrate i druge političke faktore, to je prilično potreslo uže rukovodstvo radikalne stranke u Beogradu, pa su u Sombor poslati Dragiša Cvetković i Milan Stojadinović, sada još uvek opozicijni radikalni prvaci, da traže od vojvođanskih radikala da odustanu od bilo kakve saradnje sa drugim političkim strankama. Međutim, taj njihov predlog je unutar radikalne stranke u Vojvodini žučno odbijen i odbačen. Prvi korak usvajanja novosadske rezolucije bio je sastanak opozicije u Novom Sadu 11. decembra 1932. godine. Odazvale su sve opozicijne stranke o ovom sastanku, izuzev nemačkih i mađarskih političkih stranaka koje su odbile saradnju. Dolazi u decembru i do veoma, kako se zove, značajnijeg obrta. Naime, sastanku prisustuje Mihovel Tomandl ispred Demokratske stranke. Mihovel Tomandl je kritikovao beogradski centralizam još 1923. godine, međutim sama Demokratska stranka je čvrsto stajala na poziciji unitarizma i centralizacije države. Tomandl se pojavljao na ovoj skupštini iznošeći ideju dela vojvođanskih demokrata koji bukvalno prelaze od ideja centralne države na ideju Vojvodine kao posebne federalne jedinice u okviru Jugoslavije. Zanimljivo, mimo ovoga će biti i koncepcije Nikole Milutinovića, koji će, na primjer, biti sekretar Matice Srpske, jedan od najznačajnijih naučnih ličnosti tog doba. Nikola Milutinović, na primjer, podržan takođe od ostalih vojvođanskih tih srpskih činioca, smatra da u budućem preuređenju jugoslovenske države u suštini treba da postoje slovenačka federalna jedinica, hrvatska federalna jedinica, jedna homogeno srpska jedinica, to bi bila Srbija sa Crnom Gorom, Makedonijom, Kosovom, i dve dominantno srpske federalne jedinice, to bi bile Vojvodina i, kako se zove, Bosna i Hercegovina, i smatra da upravo jačanjem Vojvodine i Bosne se može očuvati jugoslovenska država i sprečiti i hrvatski separatizam koji u tom momentu jača, iz razloga što bi, pored toga što su dominantno srpske, ove jedinice bile i značajnom obimu multikulturalne i multinacionalne. Tako da, na primjer, što tiče same Vojvodine, odnosno, kako on kaže, srpske Vojvodine, Milutinović se zalaže da se Vojvodina proteže na zapad, uključujući Vinkovce, Varaždin i Osječki Kotar. Vojvodina bi bila dominantno jugoslovenska, pošto Srbi i Hrvati kad se saberu činili bi 50% sa ostalim Slovenima i malo jače ove jedinice. Znači, ona bi imala jugoslovenski karakter. Srba je bilo 3 puta više nego Hrvata, znači dominantna ta srpska kultura koja je negovana još u periodu Austro-Ugarske i pre toga u periodu Austrijske monarhije, bi imala poseban značaj, pre svega što je Novi Sad bio nekakav centar srpske kulture, bio srpska Atina, dok Osijek je ipak bio u nekom smislu kulturna periferija u odnosu na Zagreb. Takođe, on je smatrao da treba u Vojvodinu kolonizovati još oko 300.000 Srba i drugih Jugoslovena iz pasivnih krajeva, odnosno ne kolonizovati ih neplanski, nego stvoriti privredni ambijent da se zbog nedostatka radne snage izvrši ova kolonizacija, i on je verovao da bi se ovakvim, kako se zove, situacijom, stvaranjem jedne velike, jake i bogate Vojvodine, em sačuvala Jugoslavija, em Novi Sad kao glavni grad Vojvodine, da bi do 2000. godine dostigao cifru od oko 300.000 stanovnika. Tu priču da će Novi Sad imati 300.000 stanovnika su smatrali gotovo svi nerealnim, i on je u Beogradu postao predmet neverovatne sprdnje i podsmeha, su smatrali da Novi Sad nema šanse da probije 50.000 stanovnika ikada u svojoj budućnosti. Međutim, očigledno je da je Nikola Milutinović kao vrsan naučnik imao neka svoja shvatanja koja su bila mnogo jača i značajnije. Priču o Vojvođanskom frontu i drugim ključnim stubovima ovog pokreta bih ostavio za neko drugo snimanje, tako da vam hvala na pažnji.